U današnjoj epizodi Topcasta razgovarat ćemo o budućnosti. I to onoj bliskoj, onoj koja nas čeka u idućih 5 do 10 godina koliko je moguće prognozirati. Moja današnja gošća je futurologinja. Sanela Dropolić, dobar dan. Dobar dan i zahvaljujem na pozivu. Kako čovjek postaje futurolog? puno učenja i s puno cjeloživotnog usvajanja novog znanja. To su znanja koja sam ja usvajala prvo transkontinentalno jer ih nije bilo uopće u Europi. Onda postupno su došli u Europu, a evo postupno dolaze i u Hrvatsku. Znači jako, jako puno trebate učiti, pratiti trendove i biti ono što se kaže bar deset koraka ispred drugih. Što podrazumijeva futurologiju? Prvenstveno, pretpostavljam da se radi o, o, o tehnologijama, treba pratiti tehnologije, znanost. Međutim ima tu i vjerojatno sociologije, psihologije, svega. Ima puno toga i lijepo ste to predstavili, Ekonomije. točno. Futurologija je sasvim jedna uh, ja bih rekla uobičajena e, znanost e, koja naravno ima svoju i empiriju e, vezana je uz ekonomiju po najviše i pomaže kako u poslovnom svijetu tako i privatnom da dohvatimo ono što nam dolazi i da se na to pripremimo što je moguće kvalitetnije ne samo s aspekta naših života nego prije svega i rezultata našeg rada i djelovanja i u tom smislu meni je futurologija zagolicala znatiželju prije dobrih ja bih rekla 15 godina i u tom pravcu sam se evo, i školovala, još uvijek se školujem sad trenutačno u Singapuru i nadam se da će biti učinkovita. U ovih 15 godina, koliko ste spomenuli, svijet se drastično promijenio, upravo zahvaljujući razvoju tehnologija. Te tehnologije nose nam puno dobrobiti u medicini, u komunikaciji, u IT industriji. Međutim, za običnog malog čovjeka, da se tako izrazim, nove tehnologije i taj brzi razvoj znanosti i brza promjena života izazivaju sve češće strah od budućnosti. Što nas čeka? E, hoćemo li imati posao u budućnosti? Pa koji su to poslovi u kojima ljudi zaista trebaju osjećati, možda ne strah, ali trebaju razmišljati na vrijeme kako bi se prilagodili promjeni? Zahvaljujem na pitanju koje je jako, jako je blisko svemu onom što dolazi i to je prvo pitanje koje se trebamo postaviti. Dakle, što mogu očekivati od budućnosti? ću po, na jedan primjer daljinskog upravljača. Kada je izmišljen i kada je stavljen u jednu komercijalnu uporabu, ljudi su ga se strašno bojali. Dakle, oni su čak mislili u jednom trenutku da daljinski upravljač može i ubiti. Mm. ili izazvati nekakva zračenja koja će nam dovesti neželjene tegobe. Danas se, jel da, smijemo tomu, jer imamo svi skoro bar jedan do četiri daljinska upravljača na raspolaganju. E, tako isto i sada kada promatramo prizmu razvoja tehnologije i svega onog što dolazi sprem budućnosti, će neka zanimanja, to je neminovno. Na početku ovog stoljeća, e, jedan od, pardon, na početku 19. stoljeća jedno od najpopularnijih zanimanja bio je sedlar. Znači, sto i dvadeset godina poslije, kada je već izumrolo to zanimanje, više nitko ni ne zna što je to sedlo, a kamo li sedlar. Tako isto možemo reći da će neka zanimanja poput taksi vozača, poput drvosjeća, tajnica, prodavačica, odvjetnika, da će nestati. Recimo, već sada nestaju agenti u putničkim agencijama pomalo, znači smanjuje se obujam posla ali će se zato pojaviti neke nove aktivnosti i još će se više unaprijediti postojeće karijerne opcije, primjerice dosta vezano uz naš privatni život, recimo zbog angažiranosti na više područja, ljudi će sve više trebati osobnih asistenata, bilo da će biti virtualne ili fizičke naravi. Također, područje medicine će se jako raščlaniti, pa će ljudi imati i osobne asistente u području medicine ili pak, ja bih rekla, općenito kvalitete života, Financijski savjetnici će različitih vrsta trebati na tržištu i to je jedno od, prema procjeni Ujedinjenih naroda, jedno od najtraženijih zanimanja budućnosti. Ja bih se vratio na ono što mi zapelo najviše za uho, a to je odvjetnici. Zbog čega odvjetnici neće biti potrebni u budućnosti? Pa na svu sreću puno će se tih nekakvih kompliciranih situacija rješavati medijacijama, što hrvatsko društvo još ne pozna, ali je uvriježeno recimo u Sjedinjem američkim državama. Odlazak na sud je tamo krajnji, krajnji, ja bih rekla, ishod jedne, jednog odnosa koji se ne može riješiti. Tako da će se puno toga rješavati recimo medijacijama. Zanimljivo. Iako mi se čini da je to kod nas daleka budućnost. Mi se volimo tužiti pa sustav će biti takav da kad se uhvatimo za glavu i kad vidimo koliko će nas to koštati da. i košta još uvijek i energije i živaca i novaca možda će ljudi ipak pristijati više na medijacije ok čuli smo koja zanimanja vrlo vjerojatno neće postojati u nekakvoj bliskoj budućnosti odnosno bit će puno manje radnih mjesta za njih postepeno a koja su to zanimanja koja evo su u ovom trenutku možda izbor broj jedan, možda top pet nekih područja za mlade ljude koji upravo u ovom trenutku razmišljaju o svojoj budućnosti? Pa mene, ako pitate osobno, osim što sam futurolog, izabrala bi sve što ima veze sa emotivnom inteligencijom i sa odnosima, jer tehnologije i umjetna inteligencija ne može u tom dijelu konkurirati nama ljudima i to je nešto što definitivno se izlači na površinu kao primat u karijernim izborima. Već sam spomenula financijskog savjetnika, po meni doista će to biti budućnost za one koji se karijerno odlučuju na tržištu rada jer više od 70% pa i čak građana Republike Hrvatske ne zna kvalitetno upravljati novce. Dakle, ne znaju na koji način kvalitetno kontrolirati svoje troškove i ono što je vrlo značajno u tom segmentu, nisu bogati oni koji puno zarađuju. Bogati su oni koji znaju kvalitetno upravljati svojim troškovima, a samim tim i novcem. Također, vrlo tražena zanimanja će biti vezana uz ekologiju, sasvim razumljivo. Dakle, svi oni koji promišljaju na ekološki način već danas, neka djeluju već sutra u tom pravcu. Dakle, razno razni stručnjaci za zaštitu okoliša i oporabu dakle, sirovina također će biti poželjni. Naravno, da ne govorimo o IT stručnjacima u brojnim granama. I ono što je vrlo zanimljivo, majstori što se već osjeti na hrvatskom tržištu, različitih vrsta, jer i za te robote koji će nam doći u život će trebati dobar majstor koji će znati na kraju krajeva poštelati druge robote da njima upravlja. Da. Vratio bi se na ono što ste spomenuli kao, kao prvo. Čini mi se to je područje emocionalne inteligencije. Ja bi se složio da nam tu jako puno fali i da emocionalne inteligencije nedostaje vrlo često u mnogim područjima života, a jako puno u ovom dijelu zapošljavanja, jer e, kad govorimo o tom nekakvom strahu od budućnosti, o mogućnosti pronalaženja novog posla, već duže vrijeme imamo taj problem kod ljudi srednjih godina, znam često iz, iz primjera iz svoje okoline, gdje su ljudi zgranuti činjenicom da im se u kasnim 30 kaže vi ste nam prestar kandidat za određeni posao. S druge strane, životni vijek se produžuje. Živimo sve duže zbog kvalitete života, zbog zdravstvenih mogućnosti, odnosno mogućnosti liječenja i tako dalje. A onda se događa da već u četrdesetima vas na određenom poslu smatraju starima. Kako sad to? Kako pomiriti to? Zašto je to tako? Ispričat ću jednu priču i nastojaću biti kratka i brza. Uh, jedan mladi miš Došao čarobnjaku i kaže Molim te, ja sam jako mlad I pun sam elana um, Ali me je stalno strah Daj me pretvori u mačku I čarobnjak ga pretvori u mačku No međutim mačka se i dalje bojala Pa dođe čarobnjaku i kaže Ajde molim te, strah me je, daj me pretvori u psa Pretvori ga u psa, pa se on i dalje bojao Dođe čarobnjaku i kaže Ajde pretvori me u medvjeda Da konačno probam taj strah Suzbiti pretvori ga u medvjeda i onda opet dođe čarobnjaku i kaže je, ja sam mlad, ja sam pune lana, ali opet imam taj nekakav strah od života, pretvori me u lovca. Čarobnjak kaže neću. Jer ti ćeš uvijek biti miš koji nema ni iskustva, ni hrabrosti, ni potencijala. I e, nadam se da sam s tom pričom sve odgovorila. Um, više nego ikad danas e, međugeneracijsko raslojavanje se osjeti i međugeneracijsko, nažalost, neuvažavanje. Svaka generacija ima svoje bogatstvo i svaka bogatstvo, svako to bogatstvo rađa i određena iskustva ili nesnalaženja. Um, ljepota civilizacije u tome da sve obuhvatno zahvati sve one koji su na tržištu rada. Evo jedan paradoks koji se događa danas. Dakle, znamo svi da je umjetna inteligencija preuzima sve više nekakvih odlučivanja u velikim kompanijama. Pa je tako u jednoj velikoj globalnoj kompaniji odlučivala tko je to poželjan zaposlenik te kompanije na temelju filtriranih informacija kroz poslane životopise i odabrane kandidate. Pa su tako, dakle, zahvaljujući umjetnoj inteligenciji, kadrovske službe stvorile prototip da je najpoželjniji zaposlenik, onaj do 34 godine starosti, koji nema obitelji ni djece i koji je bijelac. Ne govori li to sve koliko smo u stvari postali isključivi ako se isključi emotivna inteligencija? Pa da, i zato ja se tu baš ne bi svrstao u, u, u red optimista, jer nekako mi se čini da na našim prostorima treba proći puno vremena da bi se te stvari promijenile. Češće se traže mladi ljudi što zbog njihove te slobode, odnosno mogućnosti da rade dugo, da, da ih se maksimalno iskoristi, što zbog vjerojatno i cijene. Mlad čovjek neće e, zahtijevati iz početka nekakvu plaću koju traže neki iskusniji radniki. Mlad čovjek je u početku ni ne može zahtijevati da. visoku plaću jer nema iskustva. Dakle, ja mogu govoriti samo s iskustva realnog tržišta jer sam na realnom tržištu i provela gotovo sav svoj životni vijek. Dakle, prava osoba na realnom tržištu je utrživa za određenu cijenu ako i za sebe ima i iskustvo i znanje i prije svega volju za rad. Mladi ljudi imaju vjerojatno dosta volje za rad, ali nemaju iskustvo, a iskustvo se mora steći. Ili se steče, stječe dakle, učenjem, ili se stječe na vlastitim greškama, a bilo bi lijepo da ipak kroz učenje to naučimo i da taj određeni proces steče. Ono što je svakako problematično jeste činjenica da ljudi imaju jako malo strpljenja i žele sve odmah i sada, a to ne ide tako i svaka preskočena stepenica košta Dakle, sve što ljudi na brzinu sklepaju, vrati im se kasnije kroz određene pogreške i posljedice koje mogu biti znatno veće nego da su išli postupno u taj proces. Tako da će se sve to smiriti, doći će do određenog osvježavanja dakle, ovih svjetonazora koji trenutačno vladaju i već sad to lagano sve usporava. Ne postoji svijet od jučer da bi vrijednosti koje su od prekjučer nametnute odjedanput postale i važeće. Tako da... Vi ste optimistični, to je... To je zapravo u redu. A pune ljudi koji su na ovim prostorima pesimistični. Kako vidite u idućih recimo 10 ili 20 godina strukturu stanovništva činjenica da mladi puno odlaze, traže svoju sreću, svoj posao, karijeru negdje u evropskim državama uglavnom. Često onda tamo i ostaju, zasnimaju obitelji. Malo je vjerojatno da će se vratiti. S druge strane, naš natalitet znamo kakav je o tom pitanju se baš i e, konkretno nema neku strategiju u Hrvatskoj. Kako vidite Hrvatsku po tom pitanju sve više i dalje stranih radnika, jeftina radna snaga, s druge strane mladi ljudi odlaze van, to baš nije blista budućnost za Hrvatsku. Jedina bojazan koju ja osjećam e, kao futurolog jeste upravo pitanje demografske obnove, e, ne samo Republike Hrvatske nego i Europske unije. Europsko stanovništvo je staro europsko stanovništvo je poprilično dugog životnog vijeka i nema radne snage koja bi napunila mirovinske fondove da dugovječno stanovništvo kada ode u mirovinu na našim prostorima u stvari ima od čega da. i uživati benefite mirovine. Vi imate primjer jedne Švedske koja ima oko pol milijuna stanovnika i koja otprilike deset posto svog stanovništva svake godine popunjava useljavanjem, dakle takozvanim azilantima, trenutačno su e, jako popularna useljavanja iz Sirije, dakle područja Turske, Irana i Iraka. E, to je problematično zato što je riječ o stanovništvu koje se ne asimilira, dakle koji nosi svoje navike u takvo društvo i švedsko društvo danas ima dosta problema da bi u stvari uskladilo se sa svjetonazorima onih koji su prešli granice u potrebi da popune te demografske rupe. Hrvatska je s razlogom proglašena jednom od najpoželjnijih država na svijetu za život. Ja doista držim da je tomu tako i postoji cijeli niz kriterija za tako nešto. E, treba samo narod izabrati vlast koja će odgovarati narodu, a ne samoj sebi. Dakle vlast koja će slušati narod i narod tu mora biti pametniji prilikom biranja svojih predstavnika da se zaštiti ova ljepota Hrvatske koju imamo kroz prirodne resurse, kroz sigurnost života pa na kraju krajeva i kroz, ja bih rekla, cijeli naš teritorij koji je jako homogen, jer mi smo dosta homogena nacija, tek sad osjetimo kad nam dolaze prilivi stranih radnika koliko je u stvari ta homogenost raspršena. I u tom pravcu vidim svjetlu budućnost za Hrvatsku ako bude doista mudrosti sa izborom vlasti koja će nas voditi u budućnosti. Pa evo, onda ćemo završiti u vašem optimističkom tonu i e, ako ne prije, a nema razloga da ne bude prije, evo, zakazujem e, no, novi razgovor, pa da onda napravimo retrospektivu unazad, evo, možda za koju godinu, da vidimo gdje smo od ove točke danas, jesu li, je li se stvari promijenile u pozitivnom ili negativnom smjeru. Mi se možemo uvijek nalaziti primjerice u prosincu aktualne možemo kalendarske godine da napravimo pregled što nam dolazi sa novom godinom. Može. Recimo to puno ljudi oko mene voli i uvijek me pitaju šta će biti u idućoj godini, pa im evo ja dam jedan kratki pregled. Hvala vam lijepo. Hvala vama.